slap. Blaženo nebo. Ribe u zagrljaju u spasonosnoj vodi, što u ljepoti svojoj želi postati slap. U odrazu i neba i vode, i ribe i ja. Maticom plivom plivamo i ribe i odraz neba i ja. Sve do slapa što ključa i kipi ispod grade što sni. Utječemo se kapljama u slap. Slap što skače, što pjeni, buči i romori i kali se spasonosnom ljepotom svog postanka, svog nestanka. I teče i protječe. Koliko je kaplji plive plivalo, koliko je riba i odraza neba slapom u vodu padalo, kao vodopad. Pliva ne nestaje, pliva postaje. Od rijeke jezero, od jezera rijeka, od rijeke slap. Ostaje vječna i teče i protječe i utječe. Utječe svojom spasonosnom blagodatnom ljepotom ispod grada što sni. I grad i ribe i odraz neba i ja snivamo snove kraljevske, snove krijesova ivanjskih u odrazu kaplje u slap.